Bok svima, ja sam Manuela Svorcan i živim za glazbu i ples. Zadnje što sam si kupila su ove čizme i to sam ih kupila u Škotskoj i nisu promočile. Danas sam uz ove čizmice odlučila odjenuti i ovu suknjicu jer mislim da idealno paše, a i češće sam u suknjama nego u trakericama. Moje ime je Martina Matušina, moj posao su komunikacije, integrirane komunikacije. Evo, ni danas kao ni inače ne odstupam od svojeg najdražeg outfita, a on je cijeli crni. Zadnji suvenir sa ljetovanja je ovaj prsten koji sam kupila na Korčuli. Korčuli koja je moja omiljena ljetna destinacija. Tri stvari. Sviđa mi se jako hlače, kombinezon. Sviđa mi se prsten, to je isto što sam zamijetila kao prvu stvar, ali ono što sam najprije zamijetila je tvoja energija kad si tek ušla. Znači to je bilo ono, vjetar, tak da. Okej, shvatit ću to kao kompliment. Pa je. Da. E, a onda ću ga uzvratit pa ću reći ove tvoje oči. Dakle, ima zeleno-žute oči žena i izgledaju fenomenalno. Drugu stvar koju ću odabrat ću definitivno ove čizmice. Iako baš moram priznat, ne volim cvijeće, ali novima mi to sjajno izgleda. A treća stvar, uz to što si komad samo po sebi, glas. Hvala ti. To znam, to sam čula, to znam s televizije. Hvala ti puno. Komadi, budite dobre jedna prema drugoj. I čitamo se na Divi. Bok! Pozdrav!